Premijer Plenković službeno nije znao da Milorad Dodik dolazi na Hvar u posjet predsjedniku Milanoviću. Ja recimo očekujem sada hitnu inicijativu oporbe da se s mjesta sazove jedna izvanredna sjednica Hrvatskog sabora i da se raspravi ta tema kako je neko bez odgovarajuće diplomatske note koje u ovakvim situacijama obično šalju veleposlanstva država iz kojih njihovi čelnici dolaze u Hrvatsku i da se detaljno traži očitovanje predsjednika Republike. Da Milorad Dodik stiže u Hrvatsku prvi glas i resornom ministru. Sutra dan je, kaže Grlić Radman, uredno stigla diplomatska nota iz Sarajeva da će Dodik biti u tranzitu preko Hrvatske. Pita se zašto onda nije i za hvarski posjet. Ministarstvo vanjskih poslova nije bilo pitano, inače jest, uobičajen put jest tako da se Ministarstvo vanjskih poslova da se nagovijesti, da se uputi diplomatska nota, niti je vlada bila uključena. Dakle, to je predsjednik države dogovorio. Obavijest da Dodik dolazi stigla iz Banja Luke, ne iz Sarajeva. I to kako doznajemo direktno na adresu ureda predsjednika, a ne kako je trebalo po proceduri iz Zrinjevca. Pantovčak je o svemu obavijestio policiju koja je dobila imena putnika. Uprava Splitska obavila je kontrolu. Ako postoje nekakva pravila dolaska, najave dolaska i najave sastanka i tema sastanka, to bi bilo dobro da se objavilo unaprijed. Kad imate ljude koji ne poštuju ni vlastiti dan državnosti, onda im valjda može dolaziti u goste bilo ko, bilo kako i bez najava. I plan leta letjelice koja je prijavljena kao civilna, iako je od MUP-a Srbije, kontroli leta stigao je iz Banja Luke. Dobili su i odobrenje, potvrđuju Dnevniku Nove TV na međunarodnoj i evropskoj razini, ali tko su putnici nisu imali pojma. Podaci iz plana leta ne sadrže podatke o identitetu putnika, te stoga Hrvatska kontrola zračne plovidbe nije imala informacije tko se nalazi u navedenom helikopteru. Ona mora biti u proceduri i bila je u proceduri. Normalno da oni ne znaju tko su putnici? Morate to njih pitati. Je li normalno da kontrola leta nije znala tko je u helikopteru? Pa ja predlažem da i vi pokrenete inicijativu za izvanrednom sjednicom sabora. Ured predsjednika koji je prekršio sve protokole o svemu danas šuti. Danas bio u posjeti hrvatskom predsjedniku Hvaru, Braču. Ne razumijem se ja u ta ostrva. Negdje je bio, ali sam srećan što je koristio srpski helikopter odavde. Je li dobro funkcionisao? Dobro. A Vučić, s čim je helikopterom Dodik doletio, dobro se zabavlja. A netom prije početka dnevnika stiglo je priopćenje iz ureda predsjednika. Nije točno poručuju da premijer Plenković nije znao da dolazi Milorad Dodik, jer je ured predsjednika o dolasku Milorada Dodika izvijestio Ministarstvo unutarnjih poslova. To je, kažu, uvreda zdravog razuma. Uvjeravaju da je sve bilo po proceduri.